Pozdrav ljudi, dobro došli u moj prvi tutorial kojim ću vam pokazati kako da uljepšate tvoj desktop. To je moj Windows XP, a sada ću vam pokazati kako da ga uljepšate. Idete tu na Free Download. Malo pričekajte. Zatim ponovo idete na Free Download. Link od ove teme će biti u opisu klipa. Ajde. Treba će vam WinRAR. Ajde mišu. Ovo možemo X. I dobit ćete ovako nešto. Ovo što piše Luna MSS Yells, to ćemo prebaciti na desktop. Možemo sad slobodno izaći. Uniđemo. Zatim ovako će vam biti i ovdje je šema boja, idete na Roll Noir i to idete primijeniti. Malo pričekajte. I eto ga, možete ovaj svijet, ako želite da vam bude sve crno, instalirajte preko neta sebi, na primjer, neku crnu sliku. Primjer. I postavim kao površinu i evo. I to je bilo sve što se tiče ovog kratkog tutoriala. Vidimo se ili čujemo se sljedeće.